Hej, znate li da su roditelji naši prvi učitelji i naši najveći pomagači? Oni nas vole bezuslovno i brinu o nama svakog dana. Kada poštujemo roditelje, pokazujemo im koliko ih volimo i koliko cijenimo sve što rade za nas. Poštovanje roditelja znači da ih slušamo i razgovaramo s njima lijepim riječima. Kada nas upozore da nešto ne činimo ili nas savjetuju kako da budemo bolji, ne ljutimo se, već zahvaljujemo i trudimo se slušati. Poštovanje roditelja pokazuje se i u malim stvarima. Možemo im pomoći kod kuće, podijeliti svoje igračke s mlađom braćom i sestrama ili ih zagrliti i reći hvala. Svaka mala ljubaznost prema roditeljima čini nas boljim ljudima i ispunjava naše domove ljubavlju. Islam nas uči da je zadovoljstvo roditelja put ka Allahovom zadovoljstvu. Kada činimo dobro roditeljima, činimo dobro i sebi, jer srce koje voli i poštuje druge postaje sretnije i smirenije. Također, poštovanje roditelja znači da ne koristimo ružne riječi, da ne vičemo i ne odbacujemo njihove savjete. Kada vidimo da su umorni ili tužni, pitamo ih kako su i možemo li im pomoći. Na taj način pokazujemo da brinemo i volimo ih. Roditelji nisu samo oni koji nas hrane i odgajaju. Oni nas uče dobroti, strpljenju i zahvalnosti. Kada ih poštujemo, učimo i sami biti strpljivi, mirni i puni ljubavi prema drugima. Zapamtimo, dijete koje poštuje roditelje, koje ih voli i pomaže, čini svoj dom lijepim i sretnim mjestom. Allah voli djecu koja cijene roditelje i uče od njih lijepom ponašanju. Vidimo se!